ekrani općenito izazivaju ovisnička ponašanja. Baš ona prava ovisnička ponašanja. O tome treba brinuti. Tužno mi je za reći, ali je činjenica da je u jednoj Hrvatskoj koja kaska za zapadnim svijetom, ja male ovisnike gledam na poslu, koji se ne mogu smiriti, koji ne mogu držati kontakt očima, koji ne mogu namjerno zapamtiti nekakvu recitaciju, brojalicu, pjesmicu, koji ne mogu mirno sjediti. Ja se isto vrtim sad ovdje, ali koji nemaju strpljenja okrenuti, ne znam, nakon popodnevnog odmora čarapicu na pravu stranu ili obučiju, ili imati strpljenje da čak i ako je naopako da ju obuče, nego odu u moderno zvano tantrum. U nemogućnost reguliranja vlastitog organizma. Malo dijete to ne može, treba odraslu osobu da dijete koregulira. Zato je bitno da smo mi smireni. Ali da, došli smo do tog jednog trenutka gdje sve mora biti sad odmah, sve mora biti odmah gotovo i ako me nije zanimljivo, scrollat ću dalje.